Željko, čestitke na ovoj velikoj herojskoj pobjedi, čestitke na ovom golu za pobjedu. Kako bi ga opisao u par riječi? A ne znam, mislim, još nisam ni svjestan vjerojatno šta se dogodilo, ali jednostavno cijela ekipa je vjerovala da ćemo mi to pobijediti. Mislim, mi smo znali da moramo, da su to naše minute, te ključne minute, da ćemo pokazati tu karakter i jedan momčadski duh, i to nas je dovelo do ovog gdje smo sad u finalu. Sad ko je zabio taj pobjednički gol, najmanje je bitno. Bitno je da smo mi ispunili, da ispunjavamo svoj cilj. Naš cilj još nije ispunjen, pošto smo mi rekli da smo došli tu pobijediti svaku sljedeću utakmicu. Znači, imamo još jednu stepenicu, a to je sljedeći protivnik, ne znam ko je, sve jedno je. Kogod dođe, vidjet će ovakvu Hrvatsku i mislim da će vidjeti dobru utakmicu. Koliko je srce Željka Muse u ovom trenutku? Pa, veliko.